što je smisao života? To bijaše sve jednostavno pitanje. Ono što nas s godinama sve više opsjeda. Veliko otkrivenje nije nastupilo. Velikog otkrivenja možda uopće nema. Mjesto njega postoje sitna dnevna čudesa. Trenuci osvjetljenosti, žigice iznenadno upaljene u tmini. Evo jedne, ovo, to i ono. Ona sama i Charles Tansley i val što se obrušava. Gospođa Ramsey koja ih sve povezuje. Gospođa Ramsey koja kaže, život ovdje miruje. Gospođa Ramsey koja od trenutka tvori nešto trajno, kao što na drugome području Lili sama pokušava stvoriti od trenutka nešto trajno, to je u samoj naravi otkrivenja. Usred zbrke bijaše oblik. To vječno provlačenje i protjecanje. Ona pogleda oblake u prolazu i lišće što treperi. Bijaše zaustavljeno, život ovdje miruje, rekla je gospođa Ramsey.